i da podsjetim na položaj radnika u Hrvatskoj koji je sve samo ne dobar. Jedan od posebno loših je onaj položaj platformskih radnika gdje je HDZ-ova vlada predložila, a većina u Saboru izglasala katastrofalan zakon o radu. Danas na području Europske unije preko 10% radnika radi preko platformi. Procjenjuje se da će sljedeće godine to biti preko 20%, a mi smo u Hrvatskoj izmislili pojam agregatora kako bi se tim ljudima uskratila prava. Međutim, srećom, tu je Europska unija koja je donijela direktivu koja je različita od Hrvatskog zakona o radu i mi ćemo se morati uskoro uskladiti sa time kako bi radnici koji rade preko platformi, a svakoga ih je danas sve više, imali sva ona prava koja zaslužuju i za koje su se ljudi prije stotinu i više godina izborili. Jer svaki radnik u Hrvatskoj mora imati ista prava, a to danas nije slučaj. Također, ono što je katastrofalno je kontrola. Mi smo Zakonom o radu uveli da se za rad nedjeljom mora platiti više i definirali smo koliko je to. Međutim, u praksi se to ne provodi. Prilaze mi ljudi, pogotovo u ovoj kampanji, i pričaju svoje iskustva o radu nedjeljom. Niti se poštuje ona odredba o 16 nedjelja kao ograničenje, a pogotovo se ne poštuje ona odredba o tome da bi rad nedjeljom bio plaćen ekstra. Zato pitam inspektorat na čelu sa HDZ-ovcem Andrijem Mikulićem, gdje su, šta rade? Zašto se ne brinu o hrvatskim radnicima i o tome da im se isplaćuju adekvatne plaće, a to im je u opisu njihovog posla. Situacija sa radom u Hrvatskoj nije dobra i ova vlada je u svojih 8 godina pod Plenkovićem pokazala da im do hrvatskih radnika uopće nije stalo. I za kraj moram iskoristiti ovu priliku da svojim puležankama i puležanima, istrijankama i istrijanima zahvalim na ogromnoj podršci koju su dali SDP-u na ovim izborima, ali isto tako i meni osobno. To me obvezuje da nastavim dalje raditi i boriti se za ono što je nama ovdje u Istrijani. Istrijankama, istrijanima, puležankama i puležanima bitno.